Hvala potpredsjedniče. Kolegice Perić, vaša, naša Vlada, ministar Marić, ministar financija je najavio da će ova Vlada učiniti sve da se ubrza privlačenje sredstava iz EU i da će to pomoći rastu gospodarstva i rastu BDP-a u Hrvatskoj. Vidimo da stope rasta baš nisu onakve kakve su planirane, a jedan od glavnih razloga je to da ste rekli da treba ubrzati procedure, skratiti procedure i ojačati ljudske kapacitete. A tu ste bili uspješni, preko 2000 ljudi je zaposleno, mi smo glasali za to da treba ojačati ljudske kapacitete, a rezultat je samo ugovoreno i raspisani natječaj, a isplaćeno malo ili slabo, svega nešto više od 18%, a pogotovo u vodoopskrbi, vodoodvodnji nešto više od 10%. Znači, ipak nismo odradili, a pogotovo nas iz HSS-a smeta i načelnike na terenu da se još uvijek gleda stranački, pa iz nekih ministarstava po natječajima dobiju novce samo tamo gdje je HDZ na vlasti, pa nemojte to raditi. Hvala vam.